U Čepinu je svečano obilježena 25. obljetnica osnivanja legendarne 130. brigade Hrvatske vojske, koja je u prijelomnim trenucima Domovinskog rata odigrala ključnu ulogu u obrani nepokorenog grada Osijeka. Vijenac i svijeće položio je kod spomen obilježja i ministar branitelja Tomo Medved, istaknuvši kako će se potruditi ispraviti sve dosadašnje nepravde nanesene braniteljskoj populaciji, ali i obiteljima poginulih branitelja. U Parku hrvatskih branitelja u Čepinu svečano je obilježena 25. obljetnica osnivanja 130. brigade Hrvatske vojske, koja je ustrojena 25. listopada 1991. Kod spomena obilježja poginulim braniteljima vijence i svijeće položio je ministar branitelja Tomo Medved te izaslanstva općine Čepin, grada Osijeka, Osječko-baranjske županije, pripadnika braniteljskih udruga te članova obitelji poginulih i nestalih hrvatskih branitelja. Ministar je istaknuo kako će se potruditi ispraviti sve dosadašnje nepravde prema braniteljima i njihovim obiteljima. I to je najmanje što možemo učiniti. Ohrabriti te obitelji. Mi ne možemo nositi njihovu bol, ali možemo im biti na usluzi, možemo im normativno i zakonodavno poslužiti odnose tako da im taj život bude na određeni način ugodniji i iskazivati im stalno poštivanje i zahvalnost. To je naša zadaća i to je uloga nas u Vladi Republike Hrvatske, nas preživjelih hrvatskih branitelja. Puno branitelja iz Čepina je dalo svoj život, ono najvrijednije što je moglo da očuva ove krajeve od agresora koji su 90. godina napali naše domove. I ovo je najmanje što mi možemo učiniti na današnji dan i pokazati njima da su dostojanstveni i da ih nismo zaboravili i da ih nikad nećemo zaboraviti. Ja kao načelnik činim sve što je u mojoj moći da takve prigodne datume uveličam i da ih obilježimo i označimo. 25 godina je prošlo od dana ponosa i slave, od dana kada su u cijeloj Slavoniji osnivane brigade koje su zaustavile veliku srpsku agresiju na Republiku Hrvatsku. Slavonija, Baranja i krvarila, dala je puno svojih mladih života u ovu slobodnu, samostalnu i suverenu državu Hrvatsku koju imamo, no međutim, ono što moram reći kao Slavonac i Baranjac, mogu tako da kažem, nismo zadovoljni odnosom naše države prema ljudima koji su dali sve za nju. Ovim putem apeliram na sve one koji mogu učinite Slavoniju onakvom kako smo mi željeli. U jesen 1991. Čepinčanka Milka Mandarić izgubila je svoga sina. Imao je 27. godina. Šta da vam kažem? Kad je rastao s otcom, 4 godine je imao svom otcu Njemačku, a on je poginuo, otac mu se nije vratio. Što je rekao njegov otac, ja nisam, kaže, rastao s mojim otcom, onog je rata nesto što se preukazalo kod nas. A sad sa mojim sinom nestarim. I ne, to je nešto bolno, jer mi smo se jako vezali, ja i onko mama. To ne možem vjerovat sebi. Legendarna 130. brigada pobjednička je postrojba koja je u prijelomnim trenucima Domovinskog rata odigrala ključnu ulogu u obrani Osijeka nakon pada Vukovara. Odlučnim, hrabrim, borbenim djelovanjem 130. brigada zaustavila je taj pohod neprijatelja nakon okupacije Vukovara i mogu sa ponosom istaknuti da je upravo naša brigada jedna od najzaslužnijih za obranu grada Osijeka i tako je Osijek ostao zauvijek nepokoreni grad. U hrvatsku samostalnost 130. brigada utkala i itekako značajan doprinos. Sa ponosom i tugom sjećamo se 63 poginula branitelja 130. brigade i 22 nestala. To je jedna prevelika brojka od čak 85 ljudi koji su tijekom borbenog djelovanja brigade na ovaj način dali obol u obrani grada Osijeka. Nakon polaganja vijenaca, ministar Tomo Medved kao i svi ostali predstavnici braniteljskih udruga i jedinica lokalne samouprave obišli su ove godine otvoreni spomen dom hrvatskih branitelja u Čepinu.